Danas ću pripremati teleći but na ražnju. Težak je 14 kg i ovo će biti definitivno jedno remek djelo. Ovaj mišić ovdje je teleći šol, koristi se za teleću bečku, taj video ste gledali. Ovo je ovdje ruža i ovaj ovdje ispod dio je frikando. Ovdje izlazi biftek, nastavlja se vamo, a ovaj ovdje mišić se zove oyster steak. Ovo ovdje je teleća koljenca na koju su teleći mišići. Da li ću ga uspješno ispeći na ražnju, saznaćemo do kraja videa. Kost ide ovako, ovdje je zglob i nastavlja se vamo, a šipku ću tačno provući ovdje kroz karlicu. Na karlici ima rupa, nalazi se ovdje, tačnog promjera kako šipka može proći. Ipak je šipka malo deblja od rupe na karlici, tako da će nam sjekira malo pomoći tu. Dobro sam ga centrirao, srazmjeran je. Sad ćemo ga dodatno povezati. Možemo onda pripremiti vatru i da počnemo sa pečenjem. Koljencu ću povezati žicom, a ovaj dio karlice ću učvrstiti s ovim račicama. Kad sam to dobro povezao, vrijeme je da ga posolimo. Kako pečenje bilo bolje, ovdje imam jednu janječu maramicu. Znači teletina umotana u janječu mast. Posolit ću malo i preko maramice koju sam postavio. I jednu i drugu stranu. Kad to uradim, idemo na pečenje. Podbuć ću postaviti tepsiju, da vam masnoća kapa u nju, da kad dodamo krompir, da on pokupi svu tu aromu. A kako se but bude pekao, mi ćemo ga rezati i redati na krompir. Peći ću ga negdje oko 6 do 7 sati, što znači da ćemo ovdje biti cijeli dan, uživati, lagano sjeckati i degustirati.
Evo, but nam se peče oko 45 minuta. Konstantno imam jaku vatru u pozadini. Počeo se fino kapat. Tako da ću sad pripremiti malo krompira, ubaciti u tepsiju. Čim on bude spreman, počet ću sa rezanjem buta i idemo na prvu probu. Pet krompira će biti dovoljno, samo ću ih prepoloviti i ubaciti u tepsiju. Onda ću ih malo posoliti. I meso također. Evo za tebe. Prošlo je 2 sata kako smo počeli sa pečenjem. Vrijeme je da počnem sa rezanjem buta i da ga redam u tepsiju, a krompir je također spreman. A sada samuraj Mirza u akciji.
Narezali smo prvu turu, ostatak buta ću ostaviti naravno da se peče. Ovo sad nosimo za sto i da vidite samo ovu sočnost i mekoću. Ko bi rekao da je teletna može ovako da bude mekana i sočna. Idemo. Tako. Ovo je nevjerovatno. Oj, krompira. Ovo je jedno od najjednostavnijih jela, a izgleda najkomplikovanije. Ovo slobodno odradite, nećete se pokajati. Ovo vam je za 15 do 20 osoba. Znači uzmete jedan teleći but, sjedite od ujutro do navečer, lagano ga sjeckate, jedete, roštiljate, zezate se u prirodi. To je suština svih ovih stvari. Puno vas pozdravljam, budite mi dobro i vidimo se u idući petak.